Koji su znakovi nedostatka nijacina? Osoba koja ima nedostatak nijacina može razviti simptome koji utječu na njegovu kožu, sluznicu, gastrointestinalni sustav, pa čak i na njegov središnji živčani sustav. Oni koji razvijaju simptome kože zbog nedostatka nijacina mogu razviti osipilezije. Često su zahvaćena usta, a ljudi mogu razviti crvenilo, bolna, ulcerirana područja u ustima, kao i povećanje proizvodnje sline. Osoba s nedostatkom nijacina može također razviti nelagodu u trbuhu, zatvor, pa čak i krvavi proljev. Žene također mogu osjetiti boli crvenilo u vaginalnom području. U teškim slučajevima može doći do psihičkih promjena i demencije. Kada osoba ima nedostatak nijacina, često razvija znakove koji utječu na njegovu kožu. Na primjer, može se razviti lezije i osip na točkama pritiska na tijelu, kao i na mjestima koja su izložena suncu. Kada je lice zahvaćeno, može se pojaviti osip na likleptiru ili osoba može razviti prsten oko vrata oko vrata. Lezije se također mogu formirati u uzorku nalik rukavici na rukama pacijenta ili uzorku nalik na čizmu na nogama i nogama. Lezije koje se razvijaju kada osoba ima nedostatak nijacina često se formiraju na obje strane pacijentovog tijela. Znakovi nedostatka koji utječu na sluznicu često se nalaze unutar usta osobe. Međutim, oni također mogu utjecati na vaginu i uretru osobe, a to je cijev koja prenosi mokraću izvan tijela osobe. Osoba s ovim nedostatkom može razviti oticanje jezika, crvenilo i bol u ustima mogu se razviti i čiravi u ustima, a mnogi pacijenti sa znakovima tog nedostatka imaju povećano salivaciju. Osoba kojoj nedostaje nijaci može također razviti simptome koji utječu na njegovo ždrijelo, što je dio grla, i njegov jednjak, koji prolazi hranu i ždrijela u želudac. On može iskusiti paljenje u oba ova područja. U mnogim slučajevima prisutno je i oticanje abdomena i bol, zatvor proljev mučnina i povraćanje mogu se također razviti kao znakovi nedostatka nijacina u nekim slučajevima promjene središnjeg živčanog sustava mogu se razviti kao znakovi manjka nijacina na primjer osoba može razviti psihozu s ovim stanjem demencija također može biti znak nedostatka u nekim slučajevima pacijent s nedostatkom nijacina može čak doživjeti promijenjenu svijest. Važno je napomenuti da je manja vjerojatnost da će se nedostatak nijacina razviti kod ljudi koji žive u razvijenim zemljama. To, međutim, ne znači da se ne može razviti. Iz tog razloga, osoba koja razvija simptome koji ukazuju na nedostatak nijacina treba posjetiti svog liječnika za dijagnozu i liječenje. U većini slučajeva osobe s ovim nedostatkom mogu se liječiti dodatkom prehrani.